Redatelj producent i sveučilišni profesor Nenad Puhovski rođen je 1949. godine u Zagrebu gdje se školovao i završio filozofski fakultet te akademiju dramskih umjetnosti kao filmski autor snimio je niz zapaženih dokumentarnih filmova, a svoj prvi dokumentarni film snimio je već kao srednjoškolac. U okviru producentske kuće Faktum, koju je osnovao 1997. godine, producirao je 80 dokumentarnih filmova, a 2005. godine osnovao je Zagreb Docs, danas najveći regionalni festival dokumentarnog filma. Također, osnivač je televizijski katedre i MA i studija dokumentarnog filma na zagrebačkoj akademiji dramskih umjetnosti bez sumnje nenada puhovskog se može titulirati kao najznačajniju osobu za razvoj dokumentarnog filma u hrvatskoj a o rezultatima njegovog rada najbolje govori posjećeno zagreb doksa koji je sinoć otvorio svoja vrata ljubiteljima dokumentarnog filma Dobar dan, profesore Puhovski. Zadovoljstvo mi je e, imati vas u studiju za sugovornika. E, krenut ćemo odmah, da ne gubimo vrijeme. Krenut ćemo, dakle, sa ranim danima. E, zanima me e, samo malo vaša obiteljska priča, naročito jedan detalj. Otac i stric zatvoreni u Jasenovcu zbog pomoći pokretu otpora, partizanima, pušteni 10. travnja 1944. godine. Jeste li ikad s njima imali priliku sjesti i popričati o tom njihovom iskustvu? Odnosno, jeste li snimili možda to njihovo iskustvo? Moj otac nije htio govoriti o tome i to zbog toga što je nakon rata morao kao i svi koji su preživjeli logor obrazložiti pred Patrijskom komisijom zašto je preživio. I njega je to toliko, toliko uh, pogodilo da uh, o tome nikad nije htio više govoriti. Nije htio nikakva priznanja, ništa. Uh, on je bio vrlo aktivni skojevac. Uh, on je čak bio u nekoliko grupa koje su poduzimale um, vrlo poznate akcije o one na pošti nadalje. Znam iz njegovih nekih tekstova koje je pisao i iz izmjene, izmjene pisama i dopisnica sa mojom majkom, kako je to sve skupa izgledalo. Koliko ja znam, oni su oslobođeni zato što je pronađena neka veza pa su ih stavili na popis ljudi koji trebaju biti pušteni. Um, on je bio i u Gradiški i u Jasenovcu, uh, uh, bio je mučen, bio je tučen i čitav život je imao problema sa bubrezima. Jesu ga tukli po bubrezima, naravno na kraju je umro od tumora bubrega, tako da ovaj, uh, je to taj dio priče. Uh, nije htio, uh, kažem, o tome govoriti, ali se doznalo puno toga, znao je vikat u snu. Dakle, to je neka trauma koja nikad ne prolazi i koja je sigurno obilježila i obitelj i moj odgoj i odgoj mog brata. Tako da ovaj, nije nikad bilo upitno gdje se mi nalazimo politički ili a možda čak više svjetonazorski. Vaša šira obitelj je izdanak, srednjoevropski izdanak sa svih strana, ako se ne varam, jel da? Mi smo jedna prava, prava mješavina tipična za ovaj dio Europe. Tu postoji taj židovsko-mađarski dio, postoji u daljini jedan poljski dio, postoji talijanski, taljanski, postoji čak i jedan dio koji vodi prema Albaniji. Dakle, s obzirom da su ovdje ratovi pomješali sve i svakoga, postoji međutim jedna zanimljiva anegdota obiteljska, kako su uopće, kako je uopće ovo prezime došlo ovdje. To je poljsko prezime, to je ta obitelj izvorno je negdje iz okolice Krakova. E sad, taj moj pra, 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 pra je bio vojnik u Napoleonskoj voj, Napoleonsko vojsci. I on je bio šljahtić, bio, bio je plemić, plemičkog porijekla, ali je bio uh, mlađi sin i nije imao pravo na zemlju, na nasljedstvo. Ili to šljahtić? Nisam da se susreo s tim. E sad, sam... kad su Napoleonovi ratovi, Napoleonski ratovi završili, on se našao negdje gore u Sjevernoj Hrvatskoj. I u to vrijeme je država imala jednu vrlo pametnu politiku. A to je da je uh, uh, ljudima koji su oženili ratne udovice, darovao zemlju da bi na neki način zbrinuli ratne Udovice da ne ostanu same i tako dalje. I taj moj pra-pra-pra-pradjed, tako kaže obiteljska priča koju sam čuo s nekoliko strana, je ostao zbog Udovice i zbog zemlje, pa je tako to prezime koje je zapravo poljsko prezime, koje ima puno varijanti, ali je sa W, sa Y i tako dalje je došlo u ove krajeve i tako smo mi počeli. Tak, to je taj očev dio, kažem, a, a majčin je, m, moj prad, pra, pradjet je bio, je bio uh, rabin u Zagrebu, Eisner, bio dugo vreme pod rabin i onda jedno kraće vrijeme bio rabin, bio je pod rabin baš u vrijeme kad je Francioziv dolazio u Zagreb. To je Zagreb. po majčinoj strani. Da, da majčinoj, naravno bakinoj i tako dalje. I postoji neka litografija iz tog vremena kada je uh, Franz Josef otvarao, otvarao ovaj, uh, uh, neke stvari između osloga i kazalište uh, i sinagogu uh, i vidi ga se u drugom redu. I u prvom redu su rabin i Franz Josef. u drugom redu je, je moj pra pradjed Eisner. Kad smo već kod redova, hajde da sad preskočim jedno e, deset godina, mi je to vrlo zanimljivo. Malo ljudi zna da ste vi režirali ju, za, Jugoslovensku Euroviziju koja je se odigrala u Zagrebu. Ona se odigravala dan prije drugog kruga izbora na kojima će pobijediti Franjo Tuđman. Rekoh kad smo kod redova, vi niste čovjeku poslali pozivnicu za svečani prvi red. Nisam ja. Ali uopće je ta Eurovizija, nažalost, uh, mislim, to je jedno zanimljivo iskustvo danas, pogotovo kad čovjek gleda u miru. Uh, Radilo se o tome da je to bilo u najgore moguće vrijeme. Uh, um, Euroviziju je organizirala Jugoslavenska radio televizija. Kao u to vrijeme postojao kao JRT. Jer je JRT dobio uh, Euroviziju zbog toga što je pjesma JRT pobjedila prije toga. Je. E sad, problem je bio u tome što je već prije Tuđman u jednom intervju, ja čak mislim Bolkoviću, ali nisam siguran, u jednom intervju rekao, evo sad se vidi i po Euroviziji i po, i po nekim drugim stvarima, da Hrvatska nije samostalna, da Hrvatska treba biti samostalna i tako dalje. Šta će nama jugoslavanska televizija, mi trebamo Hrvatsku televiziju i tako dalje. Zato što nije bio u prvom redu. E, ono što se tu, je kompleksnije, ono što se tu dešavalo je, bila, je bio i taj problem da smo mi morali imati rezervni voditeljski par. U tom rezervnom voditeljskom paru je bila Duca Marković, jedna u to vrijeme izuzetno draga, pametna, energična, dobra, zgodna beogradska voditeljica koja je vodila u glavnoj misiji za mlade. Vodila je to jako dobro i tako dalje. I ona je zajedno sa medveščekom Glumcem bila rezervni par. I sad, u jednom trenutku je Radman, tadašnji direktor televizije, malo nesmotreno rekao da do zadnjeg trenutka se ne zna zapravo ko je glavni par i tako dalje, tako dalje, da postoje rezervni. Naravno, mogućnost da voditeljica iz Srbije vodi u Zagrebu Euroviziju se tada smatralo skandaloznim. Došlo je do čitog niza problema. Helga i Oliver Mlakar su protestirali. Mi smo dobili pretnju bombe u reportažnja kola i tako dalje i tako dalje. Tako da je čitava ta stvar bila pod visokom temperaturom prije svega zato što su ljudi na televiziji shvatili šta će se desiti i počeli naravno preskakati iz jednog tabora u drugi televizija je ovaj bila politička, politička ustanova i e, masa ljudi se jako zabrinula za svoju budućnost karijere itd. i tako dalje i ta situacija što bi se reklo u literaturi se ono atmosfera se mogla rezati nožem, što bi se reklo jer je Eurovizija i televizija i kvaliteta slike, zvuka, bla, bla, je bilo sekundarno. Primarno je bilo, naravno, dokazati se budućoj vlasti. E sad, Tuđman nije dobio, nije dobio pozivnicu jer u tom trenutku on nije imao neku funkciju. On je bio, on je vodio jednu stranku koja je ta, ta stranka imala dobre šance, ali dakle, po protokolu, on nije ovaj, on nije zapravo imao pravo na to što je naravno svima nama i meni koji nisam s ništa uzeto za zlo. Međutim, postoji tu još jedna zanimljiva zanimljiva anegdota koja pokazuje zapravo taj neki zanimljiv kontinuitet ovih krajeva, a to je da je šef osiguranja bio Mati Laušić koji inače te poslove radio sjajno, on je bio šef osiguranja, osiguranja na ili... Ne, ne šef osiguranja Eurovizije. Eurovizije da. On je bio i u, na univerzijadu šef osiguranja, to je mm -hmm. stvarno bio sjajan Profić koji je to sve znao raditi i ovaj na kraju Eurovizije, to postoje na snimci kada je Toto Tunio po drugi put na kraju kad je dobio nagradu išao pjevati United Europe, on je krenuo prema protokolarnom redu. U protokolnom redu su bili Ante Marković i svi ti ovaj, ljudi iz vodstva Jugoslavije pa i Hrvatske. A na početku reda je sjedio Mate Laušić i kad je Toto Kotunjo došao do tog reda, Mate se ono ustao, ono nećeš ti preko mene. I postoji i ta snimka. E sad Rez. Rez jedno godinu dana nakon toga a Matej Laušić postaje bodyguard Franje Tuđmana. I ovaj, šećem jednog dana, jelačić placem što bi se reklo, i srete Mateja Laušića i pozajmo se. Bo, kak si, kak si, mislim, bili smo si dobri. Ovaj, a, i ja mu samo kažem kak, mislim, jel? On kaže, ja sam profesionalac. E, I tako je... E, Njemu je sve jedno koje... Tako da je, kažem, čitav niz ljudi, čovjek kad ima neke godine, onda malo gleda taj kontinuitet i što se rješava. E, kako su se ljudi u tim vremenima snalazili, kako se to kod nas kaže. I e, e, to je jako, jako poučeno, govori o našem mentalitetu, o tim promjenama, silnim promjenama, ne vlasti, nego država kompletno svjetonazora svega i ljudi su postali u tom smislu vrlo adaptabilni bi se reklo. Od su adaptabilni to, to znamo. Jeste li vi adaptabilan čovjek? Ne, pa nažalost nisam. <laughs> nažalost nisam adaptabilan. Hajde da ja se vratimo još malo u rane, Dane. Dakle, prvi susret vaš s kamerom u 12. godini života. To to je koja godina otprilike? Ta to, to su... pa ja sam 49, Nengje. to nije to da. dakle nikad. Je... U to vrijeme. Kako ste dobili prvu kameru? Ovako u to vrijeme. Ko, ko vam je predodredio život? U, u to vrijeme u osnovnoj školi mi smo imali um, filmsku grupu. Mm -hmm. I dolazila jedna naša uh, učiteljica koja je pozivala iz Finskog saveza koji je tada postojao, koga je vodio legendarni Kruno Heidler, um, dolazila je jedna, jedna žena sa boleksicom, sa 16 mm kamerom i mi smo kuklinci već u osnovnoj školi počeli snimati. Um, onda um, u srednjoj školi, čim sam prešao u srednju školu, u petu gimnaziju, um, otac mi je kupio jednu istočno njemačku malu kamericu 8 mm pentaku i počeli smo, moj kolega Tralić i ja osnovali smo kinoklub u, u gimnaziji i krenuli smo snimat filmove, dobili smo neke nagrade i tako je krenula priča. Negdje stoji da ste svoj prvi film snimili u 15. godini tako je. i da ste dobili poziv u Cannes. To je bila zgodna priča. Mi smo dobili poziv u Kanu i on je, film je izabran da bude u Kanu. Na jednom festivalu... Kako uh, se zvao film, oprostite? Uh, uh, bi već je bi jutro dan sedmi radilo. Mi smo snimali u i Bistrici, pa smo se malo zezali sa sa proštenjem s jedne strane i sa sajmom s druge strane. Dokumentarac, naravno. Ovaj, I e, on je izabran da, da predstavlja kao našu zemlju e, u Kanu na festivalu filma za omladinu. To je bio Božić 66. E, je taj film, i, I mi smo sjeli u, u vlak. U vlaku je bio Poriša Đorđević, bili smo Vlado Petek, moj kolega Tralić i tako dalje, krenuli za Kan. Došli u Kan i vidjeli da je film zapeo na Carini. Dobro, ovaj, film zapeo na Carini, mi znamo da nam je prošao i onda je, su nam javili tri dana nakon što smo se vratili iz Kana, da je film došao u Kanu. A ovaj, smo rekli dobro, bili smo u Kanu, šetali smo se e, e, obalom, e, bili smo u tom fantastičnoj palači, palači sinema, e, staroj e, palači filma. A, bilo nam je fantastično i tako da mogu reći da sam ja svoj kano bavio ko klinac. Kako je to bilo iz uh, socijalističke svakodnevice koja 60-ih nije bila baš ružičasta, mislim živjelo se teško i sivo, doći na jedan tako spektakularan festival kao što je, je Kanski festival. Znate šta ću ja vama reći? Ja ne znam da li smo imali jednu ili dvije vrste jogurta, ali znam da mi nismo odživljavali život sivim. Ni na koji način. Ne zato što nismo znali za bolje, nego mi smo svi, ili najveća većina, mi smo odgajani vrlo skromno. Mi smo odgajani po jednoj, kako ja to volim reći, kombinaciji bolševičkog i isusovačkog odga, što više manje isto. Ovaj, vrlo strogo, pravedno. Dakle, mi smo bili odgajani da je dužnost prije prava, da su zadaci prije zabave. Dakle, jedan vrlo, vrlo ovaj, konzistentan odgoj. Znate, mi smo za novu godinu znali dobivati naranđu u jafa naranđu u papiriću prozirnom koj, na kojem je pisalo da je došao iz Izraela. Ovaj, jafa i znam da su ti papirići mirisali i dobiti par svilenih bombona u šarenom papiru zamotanih i to je bio poklon za novu godinu. I ja se ne sjećam, zaista se ne sjećam, prvo da je bilo kome to bio problem od mojih šul kolega i drugo, ne sjećam se, moram priznati da je bilo tko dolazio, a, a ja sam išao u relativno elitnu pet gimnaziju, a, da je bilo tko dolazio sa nekim a, bogatstvom, sa nekim predmetima, materijalnim dobrima koja su koja su pokazivala njegov ili njezin status. Dakle, svi su bili u otprilike istog Ja moram status. reći, ja, ne, ali to, to, to se smatralo nepristojnim. To da neko, da neći roditelji imaju auto, a većina naših roditelja nema. ima. Mislim, te stvari, da je bi se reklo. To jednostavno nije bilo nešto o čemu se tada razgovaralo, nešto što je bilo bitno. Tako smo odgajani jednako kao što smo odgajani da kao što sam često govorio mi nismo znali šta je riječ karijera mi smo znali šta je znači posao što znači radno mjesto što znači neke želje što bi čovjek htio raditi ali karijera u smislu ja sam danas šegar, sutra hoću biti majstor, prek sutra hoću biti vlasnik radionice, a nakon toga direktor vlasnik uh, tvornice. Ne, mislim, taj način razmišljanja, e sad, da li je to bilo egalitarno ili nije, da li je to bilo bolševičko ili nije, o tom se da razgovarati. Ali ja se ne sjećam da smo mi u tom smislu ikad bili nesretni, da ne imali više, da da smo ovaj, mi siromašni, neko drugi bogat. Nije, nije, bilo. Mi smo se zezali, živjeli jedno dobro djetinstvo, bili nekakva objektivno, de facto, socijalistička srednja klasa, ali nije to bilo nekog pokazivanja. Znate, vi kad pogledate rukovodioce, osim Tita, baš nije jako puno njih imalo vile pet stanova šest automobila za tri stipe šuvara jednog od najmoćnijih ljudi u jugoslaviji je ostao dvosoban stan Znam. tako da... hoću reći s jedne strane je bila materijalna situacija, situacija je takva s druge strane to se doista smatralo neprimjerenim i nepristojnim htio sam vas pitati ovo ali najprije kad ste spomenuli odgoj moram spomenuti vašu majku odgoj majka jasna asocijacija žena ima stotinu i dvije godine a z, e, ono što me zanimalo što sam htio ranije pitati pa smo malo skočili na tu euroviziju jeste kako je ona prošla drugi svjetski rat obzirom da je porijeklom iz židovske obitelji a nije bila srećom zatvorena kako One, ona je ona uspjela izbjeći te... njezina majka je bila jedna beskrajno sposobno pametna žena ona je žena koja je uspjela dobiti od kapsula razvod koja se brinula za tri kćerke i tako dalje. Nisu je dirali, nisu je moram priznati dirali. Radilo se između ostalog o tome da je ona radila kao činovnica u nekakvom uredu, ne u ministarstvu, ali u nekakvom uredu, tako da je prošla dobro. Uh, neke njezine prijateljice su bile ubijene, jedna je obješena na, na trgu uh, Jelačića. Zbog skojevskih uh, aktivnosti. Da, zbog skoje, skojevskih aktivnosti. Uh, međutim, uh, zanimljije su njezne priče, ja sad to skupljam, uh, nešto malo snimam, audio, nešto video i tako, ali mi se čini da uh, bilo, je, bilo je teški život. Moj otac je izašao ono, ja mislim da je imao po 45 kila kad je izašao iz, iz, iz Jasenovca. Oni su se tada ženili kada je on izašao iz zatvora. Šta je, Lepuhovski Puhovski, ostalo od tog nepokorenog rada? Zagreb je nekad zaista bio na glasu kao središte antifašističkog otpora. Otpora kakav u Jugoslaviji, nigdje. Dobro, u Ljubljani je bio jednako jak, možda čak i jači, ali ovamo istočno i južno nigdje nije, niti jedan veliki grad nije pružio takav otpor kao Zagreb. Međutim, 90 sa smjenom vlasti, tu se počinju rušiti spomenici, tu se počinje zatirati i ispisivati nova povijest. Ne jednom, nego svaka tri mjeseca nova povijest. Čovjek je ne može naučiti koliko oni brzo ispisuju. Ja ću vam nešto, je ostalo o, o, imenom jednog svog filma, ostaje Paviljon 22. <laughs> je Mislim... naročito teška priča i, i na nju ćemo sigurno doći o, ostalo, je, ostalo je to da nažalost uh, ajde da budemo pošteni ljudi u ovim prostorima nikad nisu vjerovali vlasti niti jednoj niti jednoj to je naravno posljedica svih tih smjena moja baka je proživjela četiri države a da se nije makla iz zagreba mm. uh, te promjene taj odnos prema vlasti, taj instinkt samoočuvanja i prilagodbe eh, onima koji su na vlasti, je eh, konstanta koja je jača od, od eh, tog jednog meni dragog nestajućeg agramerskog eh, kontinuiteta. Znate, više niko ne zna šta znači Aschmeher. Aschmeher znači i Ovaj, eh, Dakle, eh, taj jedan eh, mentalitet eh, koji nije baš čisto ovaj, uh, Golikovski, on je još malo, malo jači, uh, malo je manje Zagorski, a malo je više Ora, Njemački. Moram vas prekim, uvijek mi je bilo smiješno kad se Purgeri diče svojim iskrivljenim Njemačkim. A čujte, to vam je... Uh, Mislim, netočan je. Ne, ne, je, je, na, apsolutno je netočan, ali to je bio... Baš je nekako mi ta slika oslika, ta, ta scena oslikava provinciju? Ne bih rekao zbog toga što iza toga moja baka je govorila njemački i mađarski bolje od hrvatskog. Mm uh -huh. Morate znati da je njemački dugo bio službeni, službeni, jedan od službenih jezika. Da je to, dakle, da je to bilo count ka. Dakle, to nije uh, fejkano i naravno ovisi kako ko upotrebljava danas se to upotrebljava kao vrsta sentimenta prema nekim vremenima i kao prema jednom opet svjetonazoru građanskom radi se prije svega o tome da i to je iskorištavano na neki način kao znak prepoznavanja odmah nakon rata kada je doista vlast u jednom periodu pokušala nametnuti neke vrijednosti koje nisu bile vrijednosti tog građanskog sloja u Zagrebu. Tako da je to isticanje teo, tog Agramerskog zapravo bila jedna vrsta otpora prema toj novoj vlasti kao što, je to, kao što su neke druge stvari bile prema nekim drugim vlasti. Ali taj građanski sloj u svim našim gradovima je bio tako tanak da je p, možda na neki način bilo je pravedno da mu se ide malo uz dlaku a da se pomogne sirotinji. Jer kad pričamo o Starom Zagrebu i kad vidimo fotografije mladića sa kravatama na trgu Bana Jelačića, to vidim često na Facebooku onda ljudi to je Stari Zagreb, a ne znaju da tamo iza šeratona su ljudi u blatu do tu i ne, ne, naravno da, da, da imate... žive uh, kao životinje maltene u, u trošnim kućama. I... Apsolutno imate pravo međutim ako je negdje postojao u hrvatskoj jugoslaviji ovom dijelu cauntca kako god to da nazvati ako je negdje postojao taj ja govorim o građanskom sloju mm -hmm. onda je to naravno bio zagreb zbog toga što je on imao neku ipak industriju da, da, da. dakle kakva god ona bila a bila je u zagrebu je postojala industrija koja je opet dobrim dijelom naravno imala svoju radničku klasu gdje moj otac je bio radnik u klaonici da se mi ne zezamo međutim činjenica je da ako je negdje postojala onda je postojala u Zagrebu naravno da svi mi volimo isticati ono naj, najljepše najviše najbolje iz svojih obiteljskih iz svojih obiteljskih arhiva međutim činjenica je da je taj agramerski sloj, taj agramerski jezik i ta, recimo, kultura, oni su postojali. Uh -huh. Oni su postojali, ako čitate Krležu, onda je sve jasno ko je šta i koliko su stvari bile falš, koliko stvari nisu bile falš. Dakle, koliko su te stvari bile autentične, koliko nisu. One su bile, kao i uvijek, znak prepoznavanja. S druge strane, one su bile, s jedne strane obrana ideološka prema tim partizanima koji su dolazili u Zagreb, u blatnjavim čizmama. S druge strane su bili na neki način pokušaj uspostave distance prema dođušima, prema ljudima koji su posve prirodno težili da dođu iz Zagreb, u bilo i iz Grad. Dalmacije, bilo iz Slavonije, bilo Slaba vam je bilo obrana. <laughs> <laughs> ja ni, ne bi se što mešao. Nisam se nisam Idemo se na 68. Branil. Bili ste vrlo aktivni <laughs> u tom pokretu i negdje ste rekli 68. smo osjetili da se stvar otvorila. Dakle, društvo se otvorilo. Naravno, vrlo brzo dolazi do zatvaranja 71. slom Hrvatskog proljeća, pa čistka uh, s, uh, liberala u Srbiji. Uh, Međutim, mene zanima nešto drugo. Dakle, to je 68. od pet to su 23 godine. Kad uzmete 23 godine od našeg posljednjeg rata, brata Ubilačkog, ja bih rekao, ovaj, jesu li se stvari brže otvorile tad nego što se otvaraju sad? A koje su to stvari, to vi različite. Ja ne bih, Recimo, da, sloboda, da, ja, ja ne bih, i... da, ja ne bih rekao, um radi se o dva različita procesa. I u jednom i u drugom slučaju se zapravo radi, ako mogu to tako definirati, jako simplificirano, u pokušaju razbijanja jednoumlja. Najjednostavnije rečeno. Jedne vrste jednoumlja. Bilo to Titovo ili Tuđmanovo. Da opet pojednostavim, dakle, kao metaforu. Međutim, ono što mi se čini da je bio pokušaj u svojim posljedicama u većini svojih posljedica vrlo negativan ali vrlo brzo je četrdeset došlo do tog prekida sa rusima koji je omogućio zapravo da na neki način se otvori mogućnost distanciranja od jednog tvrdolinijaškog bolševizma koji je dugo, dugo, dugo u, u Rusiji postojao. Postojao je naravno taj pokušaj sa samoupravljanjem i tako dalje i tako dalje. Međutim, vrlo jasno, naravno, treba reći da je partija držala vlast u svojim rukama sve negdje ja bih rekao do, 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 do 80-ih, poslije Titove smrti je bilo jasno da, da. se stvar počinje raspadati. Međutim, opet treba biti pošten i reći da zapravo 68. mi smo htjeli na neki način biti možda čak papski od pape. Mi smo, bili, mi smo željeli vratiti ljevu ideju u izvorištu ljeve ideje. Uh, to izgleda naravno naivno i to je naivno, ali mi smo zapravo htjeli ispraviti uh, sve one loše stvari koje su se desile Za od 45. Za vas su Tito i drugovi bili centar i desnica, da, a vi ste zapravo bili lijevo. Da, mislim, radilo se o tome da mi nismo, vrlo jasno, mi nismo htjeli rušiti ni Jugoslaviju, ni socijalizam. Nismo. I to treba pošteno reći. Da, da, da. Nismo. Mi smo ga htjeli popraviti i napraviti prije svega humanijim, ljudskim, demokratskim. Ali to pristaje generalno u 68. Ne, ne, naravno. Pokret, pokret koji je na zapadu bio lijevo A šta ste vi mogli kad već imate socijalizam? Nego naravno. Da idete u maoiste. Ne, ne, naravno. Ali kažem, e, tu treba biti vrlo, vrlo pošten. Jel? E, međutim, e, e, ono što je došlo nakon toga je bila 71. i sve ono što je 71. izašlo. E sad, lako biti pametan nakon toliko godina. Ja bi i danas prije izabrao 68. nego 71. da se mene pita e, iz niza razloga. E, međutim, povijest je očito otišla gdje je otišla i završilo je kako je završilo. Hajde da odmah skočimo na dokumentarni film, odnosno film, odnosno vaš rad na filmu. E, zato što smo prošli polovicu, meni se čini da bi mogli šest sati, ja zbilja imam za vas puno pitanja. Ovaj, prije filma Kazalište, 90-ih, ste praktički iz Kazališta potjerani. Zašto? Tko vas je potjerao? Ja sam uvijek ovaj bio bunđija. Ovaj, to mi se čini da je ovak dobra reč. Nisam nikad bio baš revolucionar, ali sam bio bunđija. Ovaj, i ovaj, um, predstave koje sam radio, su uvijek imale taj neki štih. Ja sam počeo sa Brechtovim emigrantskim razgovorima, jednim jako zanimljivim njegovim tekstom gdje on kompletno neideološki se zeza sa odnosom prema drugom svjetskom ratu. Nastavio sam sa Orvelom 1984. Radio sam ove travestije koje su zezaju sa Lenjinom i koje su bile Veliki, veliki problem. Ruska ambasada intervenirala, htjeli zabraniti predstavu, bilo je svega. Ili vam imponiralo kad bi vam neko htio zabraniti predstavu? Meni bi bilo drago, to neka... Meni... tu neki mazohizam u čovjeku. Pa znate šta, došla su dva druga iz Beograda, sjeli ovaj, u Zagrebu i, td. i zapisivali šta mi... Me, gdje je opet bio problem? Ja sam napravio nešto što tako se zapravo u to vrijeme nije puno ni znalo postoji taj Lenjinov govor o partijnosti u književnosti. E sad, Stopard je, Stopard je dao Lenjinu, koga je fenomenalno i Šovo, uh, da, Fabian Šovagović, je dao jedan komad tog teksta da on to kaže, jer se radi navno za one koje ne znaju o vremenu kada su Tristan Cara, James Joyce i Lenjin u isto vrijeme se našli u Cirihu. Uh, ja sam naravno bezobozan kakav jesam, dodao na Stopardov tekst još malo originalnog Leninovog teksta uh, koji je zapravo zasolio još malo više stvari pokazao jednu vrstu rigidnosti uh, kad je on govorio da zapravo sva književnost mora biti partijska književnost da mora na neki način biti pod kontrolom partije i tako Osjećaš dalje tu jasno, liniju jasno, jasno, pa Ždanov ljevštinu e, i, i ovaj to se ljudima nekim ljudima Uh, nije previše sviđalo međutim ono što je zanimljivo je danas je iz, uh, i išlo se u to vrijeme direktor uh, studentskog centra htio raditi pardon htio raditi političku karijeru pa je on malo isto tu zasolio međutim izvukao nas je ivica račan izvukao nas je ivica račan to je došlo na, na, do ck rusi su se žalili lijevo desno to je došlo do CK i do Ivice Račevna koje je rekao, ma puste, dečke, to je... I to je zapravo pametno. Neko to je ITD, u tam stane 200 ljudi, dajte, nemojte, daj to na televiziji, okej. Okay. Ali za tih 200 ljudi u itdu neki igra, prestaš, nemojte te Poslije će vas isti taj čovjek napad zbog dokumentarnog filma o Lujana e, nad krajinom jače nego što su vas napadali HDZ. Ali znate šta, to, to je, kažem, čovjek treba dovoljno dugo živjeti da jednostavno vidi kako se stvari u povijesti slažu. E sad, e, kako sam ja pao u nemilost e, e, generalnu 90-ih u, u toliko mjeri da sam morao na dvije godine otići iz zemlje, su mi djeci prijatelji da će ih ubiti, silovati, ne znam što. Ja kad sam se vratio, sam svim kazalištima u Zagrebu ponudio određene tekstove da radim i u Gaveli, i u ITD-u, i u ZKM-u. Nigdje nisam prošao, bio sam personalnom grata. Na svu sreću, da skratimo priču, u to vrijeme je postojao Sorošev institut. Zupa me zvao da se priključim tom u komisiji za kulturu. Tamo sam osnovao faktum Resi za history što bi se rekao. Dakle ove godine ako se ne varam 25 godina, je li? 25 faktuma. godina smo prošle godine proslavili godine Prošle faktuma. godine 25 godina faktuma i 19 godina Zagreb doks. Kažu da ovaj vi, vi se šalite s tim kao Zagreb doks je postao punoljetan. Meni se čini da kod nas ljudi postaju punoljetni tek kad odu od roditelja, tako da jeste li se vi pobrinuli šta će biti s tim festivalom kad vi više ne mognete evo to mi je važno da čujem jer se obično ne brinu o tome ja se brinem ja, se, ja uvijek kažem znate šta ja sam uh, uh, profesor emeritus inače ljudi ne znaju da je emeritus znači islužen, islužen. da, da. Uh, uh, međutim uh, kad sam otišao s akademije ja sam se pobrinuo za nasljednika kolegu Devića A, pobrinuo se da netko kome zaista vjerujem to preuzme i od onda nisam dirnuo, nisam ni na koji način se miješao u to što se dešava. Što meni nije lako. Ja sam čovjek koji se voli miješati. Koga ste, ovaj, za Zagreb dok e, to je, se, se To je, ne smije se znati. to piše na kuverti u ne vašoj ladici? <laughs> ne smije se to znati. To je jedan mnogo kompleksni proces. Jednostavno zato što akademija postoji kao institucija koja je na neki način samodovoljna. Ali to je nešto o čemu se intenzivno razmišlja. Ja sam mislio da postoji, da je formirana ta grupa. Međutim, jedan dio ekipe je otišao prošle godine, jednostavno se potrošio korona, potres, to sve skupa i mi smo sad u nekom procesu. Jeste li težak čovjek za suradnju na poslu? Ja mislim da jesam. Ja mislim da jesam zato što sam beskreno zahtjevan. Ti radim? Ne, to ne, ne. to ne, ne. Ne bih rekotiran, ja beskreno volim ljude. Uh -huh. Kao i svi ljudi koji su unfit, svi ljudi koji zapravo čitav život traži svoje mjesto. Ja nemam puno prijatelja, ne izlazim, nisam socijalno jako pa aktivan. Pa čovjek koji gleda toliko filmova i ne može izlaziti. Ne to, nego. jednostavno... Gdje ste rekli da gledate tisuću filmova uh, godišnje, što isto kao hiljadu filmova godišnje. Dozvolite mi samo da završim misao, neću, neću, neću dugo. Ovaj, uh, važno mi je da se to čuje. Ja sam zahtijan čovjek uh, to je ta stara formula prema drugim, ali pre, prije svega prema sebi. Znate, ja ne idem nikad spavat prije tri sata u noći. Radim, bez obzira na svoje godine, radim barem 12 do 15 sati dnevno. A, a, I mislim da u ovom poslu, dakle nešto što nije 9 to 5, a, je to nešto što je uh, važno i što je jednostavno potrebno. Film, ni produkcija, ni festival nisu aktivnosti gdje se može raditi 9 to 5. Uh, mi smo u 25 godina producirali 85 filmova. I od toga samo 5-6 vaših. Tu ste pokazali jednu svoju veliku kvalitetu, ja da sam... se niste gurali. Ne, Evo ne. sad ću ja snimiti 20 To filmova. nije moja produkcija. Da, da. To je produkcija koju ja vodim. To je bitna razlika. No, dobro, znate kako to ide. Ne, ne, znam, znam, da. ali mene je zaista... I, I znate, ja vam mislim da čovjek može biti producent tek u nekim godinama kad svoj ego na ovaj ili onaj način namiri, kad se sam sa sobom pomiri, kad može dozvoliti autoru, redatelju, nekom drugom da bude u prvom planu, a da on bude u drugom i da mu drži leđa. Biti producent znači omogućiti drugima da i pomoći drugima, a to ne može čovjek od 25 godina, jer mora afirmirati naravno sebe. Zato ja nekako sam uvijek govorio svojim studentima produkcije, radite, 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 ali pravi producenti prije 35 pet Bio sam fasciniran jednim dijelom vaših životopisa. To je ta vaša pokretačka energija. Nema što niste pokrenuli. Možete li vi me što ste sve pokrenuli? Ja kažem da sam ja humanoidni anlaser. <laughs> Samo palite. Da. Što ste sve pokrenuli u, u svom životu? Dakle, od srednje škole? U srednje od, škole od kinokluba. Kinoklub, od kinokluba. Pa onda ovaj, sam pokrenuo najprije uh, televizijsku katedru na akademiji. Uh -huh. uh, jer u to vreme se smatrao televiziju nečim Nedostojnim umjetnosti, da, da, da. Da. pa kompletnu katedru, kompletan program i tako dalje, zatim dokumentarnu, zajedno sa Rajkom Grlićem i Zupom, uh, imaginarnu akademiju, uh, onda naravno Faktum, onda naravno Zagreb Docs, uh, čitav niz uh, projekata manje, manje važnijih ili manje poznatih. Postoji li neka pokretačka ideja koju niste realizirali, a velika je, imali ste želju, ali niste imali kada... Zapravo ne, zapravo ne. Ja, ja sam vrlo tvrdoglav čovjek, znate, ja ako nešto naumim, onda to ostvarim i nisam nerealan, tako da nemam potrebu krenuti u nešto što mislim da nemam šanse napraviti. Zagreb dok je e, dobio veliko priznanje, ušao u elitni krug festivala e, s, s kojih Europska filmska akademija uzima filmove u nagradu. konkurenciju za svoju nagradu. To je, predpostavljam, nekakva kruna u, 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 u radu Zagreb dok bar nešto... Ovaj... Ja ću se malo zezat, s obzirom da, da na taj način nismo prepoznati u Hrvatskoj, bar da smo prepoznati u Evropi. Kome ja ste prepoznati u Hrvatskoj? Ja, ali, znate, zanimljivo jedno. Ja sam čovjek koji baš niti ja, niti Zagreb Doks. Jedini od kog smo nešto dobili bio uh, Milan Bandić. Milan Bandić nam je dao nekakvu diplomicu, Mila medalju i tako dalje. Prosim, fino. Da. Ali dobili smo. Uh, niko ni prije ni posle nije uh, ni na koji način uh, formalno priznao uh, neku vrijednost Zagreb dok sa... Ministarstvo kulture nikad nije priznalo... Mislim, nikakvu nagradu, na nikakvu pa nikad ništa. Htio sam vas ovo pitat privatno, ali moj, moj, zanimat će vjerojatno da, da. Uh, veći broj naših gledatelja. Biste li vi nama mogli omogućiti koji ne možemo doći na kapitul, da negdje platimo da gledamo te filmove, ja bih zaista pogledao 50 filmova od tog što se daje. Problem je pa. nažalost u pravima, mi imamo da. festivalska prava da, i da, da. to bi značilo da moramo pregovarati prikazivačka prava. Da, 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 a danas u vrijeme streaming platformi je to beskreno komplicirano. Uh -huh. Mi uh, ja ću vam samo reći, uh, mi kad smo krenuli s festivalom mi smo plaćali prikazivačka prava za festivalska prava za možda pet od sto filmova danas plaćamo za 95 pet od sto filmova užasno to plaćate autorima ili producentima, ne distributerima pa onda oni to šibaju dalje ne ali jako se komercijalizirao taj svijet što je normalno sve se komercijaliziralo sve više ljudi želi od toga živjeti od te I to je to komercijalizacije ima li autor od tog nešto više ili su se namirili ovi ljudi koji posreduju ima ima naravno postoje mislim postoje ti uh, ugovori autorska prava to je sve regulirano međutim znate danas je uh, snimiti dokumentarac mnogo teže nego što to je bilo kad sam ja bio klijenac. Kad sam ja bio klijenac, te... otišao, otišao sam u Dežmanovu ulicu, uh, Angelu Miladinovu, po na vrata. On je bio unutra, pušio cigaru, sve je bilo puno dima, ja sam rekao mogu, on je rekao možeš. Sjeo sam i rekao, Angel, ja imam tu i tu ideju. Onda je Angel rekao, ili ne zanimam, ili je rekao, čuj, daj, molim napiši pola kartice, da imam na pismeno i donesem. Ja sam donio sutra pola kartice, on je to pogledao, spremio lajzu i rekao pazi, za deset dana ponedljak imaš ekipu i ideš snimat Gotovo. Istina bog, nakon toga mi je jedan film spremio na a 15 kako godina. A danas čovjek može snimiti dokumentarac u produkciji faktuma, treba doći vama i reći treba dobar dan, doći. dobar je dan. reći danas je to je pa. je što pa je je uh, pa je Havc, pa je Međunarodna koprodukcija, pa je Pitching Forum, pa je Skrip Doktor, pa to traje godina. Zaista ne pitam reda radi, uh, neko ko ima dobru ideju, zna raspisati taj dokumentarac i ne znam što, što, on treba doći k vama i reći čujte, gospodine Pukovski. Naravno, na gmail.com. Uh, I puno vam se ljudi obraća predpostavljati, jer svaki da. drugi čovjek je redatelj dokumentarnih filmova. Čujte, uh, to je još bolje, uh, mislim, to je još dobro s obzirom na broj, drugometnih izbornika koji imamo, prema tome i meni je zapravo jako dobro. Koliko vi zapravo e, dobijete filmova e, koji žele ući u konkurenciju u Zagrebu? 1300 doksa? ove godine. kojih sve pogleda. Pa mi imamo neki sistem, mi imamo neke kolege koji, koji su rade tu za neku, se... neku predselekciju. Do mene dođe 500-injak. Negdje filmova. ste rekli da gledate godišnje hiljadu filmova, to sam malo prije spomenuo. Pa je, je samo za festival imam I ja i drugih. Ali dakle, aktivnosti. minimalno tri sata dnevno da. uz film. Da, naravno. I Kako s time da još stignem pogledati. Podnesete... I neki krimić, neki film, neki dan sam gledao na zapadu ništa novo. Kako podnesete. Uh, težinu tih filmova, jer ima more filmova na kojih se čovjek osjeća ako slomljen. pogotovo vi sad imate u specijalnom programu taj War Dogs. E, kad pogledaš jedan, nije ti dobro. Kako ih je pogledat stotinu godišnjih? To vam je, znate, to vam je pitanje... E, pitajte dobro kirurga. E, to vam je pitanje treninga. Ja gledam filmove od, od svoje desete godine. I morate znati, ja sam studirao u vrijeme kad nije bilo niti VHS-a. Mi smo da bi gledali filmo i išli u kino. Točka. Vi ste snimali u omjeru jedančetiri prema četiri, jedna minuta, četiri minute filmske trake za jednu minutu filma. I ništa filma. nam nije falilo. A sad? jedan naprema 50, jedana prama 100 dolaze moji kolege studenti i bilo A kad šta. bi vam netko došao jedan prema pet? I rekao ja bih skinuo ja ja kapu dešava se vrlo rijetko ali dešava se da ljudi, da ljudi znaju što hoće. Nije često, ali uh, znate, to vam je ono ovaj ma, malo su ljudi preuzeli ovaj kaubojsku kaubojski uh, štos. Uh, najprije uh, shoot first ask questions later. Tako da ovaj najprije snima onda kažu dobro budemo u montaži ili uzmu tri kamere pa snimaju s tri ugla, pa onda imaju tri puta je toliko. Mislim, ne daj Bože. Pa dobro, vi ste malo prije rekli kako je nekad bilo lakše snimiti dokumentarac nego danas, a meni se opet čini uz ovu svu silu dostupne tehnike da Na... je lako snimiti dokumentarac, ali nije lako snimiti dobar dokumentarac. Što je rekao jedan francuski pisac, to što imam pero ne znači da sam pisac. Jasno, jasno. To što ljudi... O tome govori film otvaranja ove godine. vi sami kažete svojim studentima griješite što više, kako bi se učili na svoj... e, Pa sad ljudi imaju priliku da puno Da, griješi, ali jedno pa će... je... E, ali je... Tu ide, ide drugi dio rečenice. Isprobajte stvari. O tome se radi. Da. Ne ono snimete bez veze, nego probajte na ovaj način, pa probajte na onaj način. Dakle, griješite s nekim razlogom, isprobajte greške, koje bi vas u profesiji mogle puno stajati. Dakle, probajte, ja sam recimo jednom uh, uh, htio snimiti film igranu, jednu stvar za HTV, uh, u kadrovima sekvencama. Dakle, jedna sekvenca je jedan kadar. Ja sam shvatio koliko je to teško i komplicirano. Da sam imao prilike na akademiji, kao vježbu, uh, snimiti film od 15 minuta sa pet kadrova sekvenci, vrlo brzo bi shvatio šta to znači u mizan sceni, u odnosima kamere i tako dalje i tako dalje. Nećemo mi ovo sve Nećemo, nećemo. Kažem vam, mogao bi šest sati. E, što je najgore, kako nisam znao o vama puno, mislio sam o čemu ću razgovarati s tim čovjekom Kad sam krenuo, pomislio sam da tri sata će mi biti malo. Nema veze. Imam tu zabilježeno Zagreb Docs. Dakle, festival je otvoren sinoć u 8 sati dansko-švedskim dokumentarnim filmom Fantastičan stroj. E, radi se o opsjednutosti čovečanstva slikom i, i popratnim društvenim posljedicama. Mene zanima, dakle, dokumentarni film je tu da nam posreduje neku stvarnost. Međutim, mi sad stvarnost posredujemo sami putem ovih društvenih mreža. Koliko je to, je li to utjecalo na ono dokumentarni film? Je li ga možda ubrzalo? Je li... Znate Kako što? su društvene mreže? Vi ste o tom prošle ili pretprošle godine imali razgovor na Zagreb doksu. Recimo. Mi smo 2005. na prvom Zagreb doksu pokazali jedan od prvih filmova snimljenih mobitelom. Uh, ja bih rekao da je to sve skupa pitanje jednog svijeta u kome ljudi jednostavno svi žele sebe predstaviti virtualno boljima nego što to jesu. Uh, to je opasno, jednostavno zato što mi nismo takvi kakvi se prikazujemo. Na svim društvenim mrežama niko neće ili vrlo malo će ljudi napisati ružan sam, debeo sam, čelav sam, ne znam šta, bi, ove, šta da radim. A kad S, nismo takvi, šta svi da ka, radimo? Svi napišu, kad smo ritki, plavi, bilo mi je visok. fantastično, evo pogledajte ovo lijepo plavo more, ja na plaži, pa onda sa tri filtera i tako to. Stvaramo jedan svijet kome ćemo sve teže parirati. Uh, jer smo mi tako mala, obična, uh, uh, vrlo, vrlo ovaj, nesavršena stvorenja i kao takva bojim se da ne odgovaramo slici koju o sami, sami o sebi imamo. Uh, a naročito je to opasno za mlade ljude koji teško podnose pritisak i moja čerka koja je inače dječja, psihologinja, mi je rekla nešto što je bilo i u, i u medijima, to je da je naravno i zbog korone, i zbog čitajte situacije, da je broj pokušaja samoubojstva kod djece otišao 40%. posto to je zaista posto. tema o oko... kojoj... Jedna, ne sigurno najvažniji, niti jedini, ali jedan od tih elemenata je to stalno mjerenje sa Kim Kardashian ili već mm -hmm. kak se zovu svi ti influenceri, mm -hmm. influencerice. Dakle, sa nekom nestvarnom slikom svijeta. Uh, I to je nešto što mi se čini da, da zauzima veliko... Mi smo snimili prije nekoliko godina uh, taj film Djeca tranzicije. Vrlo, vrlo zanimljiv film u kome između jedna od priča je o jednoj mladoj djevojci koja je izvršila samoubojstvo zbog zezanja na društvenim mrežama svojih svojih a, a, m, prijatelja, pod navodnicima iz škole. Tako da su ti pritisci jako, jako veliki. Ja sam imao pritisak kao klinac a, zato što sam tako a, malo širi nego što bi trebalo. Međutim, to nije ništa prema ovome što danas klinci imaju zato što neko ima iPhone, a neko samo Android, mislim. Znate, tako da ne zavidim nitoj toj djeci, a ni njihovim roditeljima. A, a, mislim da im je život kompliciraniji nego što je nama bio. A, I neće biti lako se izboriti a, protiv, evo ja svakodnevno razgovaram sa umjetnom inteligencijom i postavljam pitanja. I zanimljuju su ti odgovori koje dobivam i koliko ta umjetna inteligencija uči. A uloga umjetnoj inteligenciji na filmu odnosno utjecaj na film odnosno utjecaj na dokumentarni film ja bih rekao to ja bih na, rekao nas. u šali da je, da je utjecaj inteligencije uopće na film sve manji ali to je druga priča Ovo, zato što se sve više filmova radi zapravo prema stripovima a stripovi su jedna vrlo jedna vrlo, vrlo ovaj, marvel produkcija Jedna vrlo vrlo pojednostavljen Pojednostavljen, uh, uh, postavljena slika svijeta. I reći ću vam nešto... A to je što, stara potka od vremena. Ali reći, ću vam jedno, ali reći ću vam jednu važnu stvar. Znate, ja, kad mi je, nakon rata, zapravo za vrijeme rata, ja moj student na Akademiji otišao na, na, na front i vratio sam nakon nekog vremena. I ja sam pričekao malo da dođe k sebi itd. i tako dalje. I smo jedan dan razgovarali. I... Rekao mi jednu rečenicu, ja sam ga pitao kako, kako si, kako je bilo. I on mi je rekao jednu rečenicu koju nikad u životu neću zaboraviti. Rekao, znate profesore, ljudi ne umiru u slow motionu. To je to. Da, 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 da. Znate, kad se sukobite sa stvarnošću, onda je to neka druga priča. Zato ja volim dokumentarce. Hajde da, ovaj, kad ste kod tih teških tema, da sad... E, obradimo tu temu Paviljona 22, Oluja nad krajinom. E, tu je bio još jedan vaš Lora. težak film u Lora, Svjedočanstva. E, Pretpostavljam da ste dobili more zamjerki zbog ta tri filma. Kažem Šta za, za olu, prijetnje, prijetnje smrću. Ali e, Paviljon 22. To je paviljon Vele na Velesajmu koj u kojem su mučili ljude, odvodili ljude uglavnom srpske nacionalnosti. Stradali bi Hrvati iz raz različitih e, razloga, mada jasno manji puno manji broj. Danas je u tom paviljonu, to je zabavni paviljon, tamo se vozi karting, tamo djeca se ganjaju sa laserskim puškama, Ništa. Zar taj grad nije mogao obilježiti taj paviljon i reći u ovom paviljonu se dogodilo zlo? Pa čak ne mora ništa ni napisati. Samo da na neki način vi ste ostavili trajan trag, e, novinski tekstovi, rijetki su, koliko toliko trajan trag, imamo tekstove u sveučilišnoj Ništa osim toga. Znate šta? Zašto se to društvo od, i, nije moglo suočiti? Od s tom sinagoge stvari? je ostala samo jedna spomen ploča. Da. Uh, tek sada ali su makar počeli... Ali spomen ploča. Da, ali koliko je vremena prošlo? Od 41. Uh, uh, Ovi ovaj takozvani uh, kamenje za spotlicanje, je tek sad krenulo. Dakle, mi sad tek polako probavljamo neke stvari koje su se dešavale za vrijeme drugog svjetskog rata ja radim ono što mogu a to je da iznosim stvari na svjetlo dana reakcije su obično oštre snažne ali znate tu postoji jedno Uh, jedno etičko pitanje dokumentariste, uh, ja također neću nikad zaboraviti, mi smo snimali u Beogradu jednog čovjeka koji je bio zatočen u Lori i čovjek se za vreme intervjua pomokrio. Retraumatizacija. Retraumatizacija. I sad vi naravno kao uh, autor filma razmišljate ono brzino svjetlosti. Da. Što sad? I što ste napravili? Pravio sam se da nisam vidio. Malo smo suzili kadr naravno, i niste nastavili to... i onda brzo izašli i omogućili čovjeku Neko da se Neko bi to dobiti. iskoristio, predpostavljam, jel' da? naravno da bi. Ali kažem, te traume su prisutne i ja razumijem da su traume prisutne, treba s njima izaći na kraj, treba će dvije generacije da se ne zavaravamo. Treba Ali kako dvije s jedne generacije. strane to naše društvo ima e, obzira ja sam svjestan i svi smo svjesni što se tu događalo, Hrvatska se našla na udaru e, napadnuta e, iznutra ima pobunu, izvana je napadnuta i sve, sve, sve je nama to je jasno. I ovaj, palo je, pale su tu i brojne isprike. Kako mi imamo zapravo obraza neprestano tražiti nove, nove i nove isprike a da u isto vrijeme nismo spremni obilježiti takvu stvar? Čujte, to je nešto što je politika. Politika ide uh, po liniji uh, najnižeg zajedničkog dijelitelja. Uh, politika ide po razini onoga što misli da će donijeti glasove. Evidentno je da u ovom trenutku uh, taka, takva politika ne donosi glasove. Full stop. Radi se isključivo. Nema tu, Taj full stop to je neki filmski izraz. Da, jel? nema tu puno veze sa uh, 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 ideologijom, niti idejama, bilo čime. Radi se praktično, znate, cilj vlasti je biti na vlasti. Točka. Nema drugog cilja vlasti. Cilj je da ja hoću ostati što dulje na vlasti. Gotovo. Kako i zašto? To je pitanje tehnike. Sve ove de, lijepe stvari, obećanja, na svijetu Znate, uzmimo recimo tu sinagogu. Uh, ja se sjećam barem deset uh, uh, akcija da se sinagoga obnovi. I ja isto. Tu sam u Zagrebu 20 e, godina, isto to, mislim, e, smiješno. Imamo još malo vremena, ali ja ne mogu propustiti ova dva, tri pitanja koje imamo. Malo ćemo se skratiti, ubrzati. Mi ćemo vas u montaži rezati, brzo Da, da, ali mene ček, <laughs> je čekaj Samo reza. da vas pitam. E, važno je da ste snimili taj dokumentarac, te dokumentarce, zato što e, ja dolazim iz vrlo pasivnih krajeva. U mojim krajevima ljudi... E, dokumentarce uzimaju kao dokumente. Oni, ovaj, kad ti nešto izlaže, pa kaže, ja sam to gledao u dokumentarcu. Dokumentarac je postao za, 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 neku, za jedan broj slabije obrazovanih ljudi kao učbeni. Kako je to bilo u dokumentarcu, to je to. Dakle, čovjek poput vas mora biti svjestan e, moći manipulacije koju ima u rukama kad je u montaži. Vi ste, znam, svjesni i to govorite svojim studentima. A koliko su naši autori tog svjesni? Pa ja bih rekao da da. S obzirom da većina su bili moji studenti, onda da. E, ovo je malo bilo zezanje. Ali da, mi, jasno je da je etika posla u dokumentarnom svijetu izuzetno važna. I nama je još profesor Babaja, koji je meni bio profesor, rekao, u dokumentarcu etika važnija od estetike. Uh, uh, ja mogu samo reći jednu stvar, a to je da bez obzira na razne prijepore, uh, niko nikad uh, u tih 85 filmova koje smo snimili, niko nikad nije tužio faktum ni za što. Što znači da smo uh, izučili stvari, mm -hmm. da nismo na brzaka radili, da nismo radili iz glave, da smo uvek dali šancu i takozvanoj drugoj strani. Dakle, koliko god neke stvari se činile drugačijima. Osim toga, znate, treba reći jednu stvar koju ljudi najčešće zaboravljaju. To je da faktum, osim te djelatnosti, tih filma o kojima vi govorite, osim te antihrvatske rabote, kako su nas koje puta prozivali, da je faktum napravio filmove o domovinskom ratu koji su dobili Nazorovu nagradu recimo film Biljane Čakić ili film Silvestra Kolbasa koji eh, na jedan sve drugačiji način govora o domovinskom ratu. Prema tome, mi nismo eh, kuća koja ima neku agendu, osim dvije. Napraviti dobar film i napraviti pošten film. To je to. Ostaše eh, važna tužna pitanja koja neće dobiti odgovor. E, drugi ćemo put, profesore Nadam Puhovski, se. pa kad vam budu dizali spomenik ispred Akademije, mi ćemo vam puštati sječke. Dobro. Ako, ako, ako potrajemo duže od vas, Dobro. jer se to nikad ne zna. Dobro. Hvala vam što ste nas gledali, gledajte nas ponovo. E, kako to mladi kažu, subscribeajte se, stisnite zvono, zagrmite like. Hvala vam. Naročito hvala vama, hvala, gospodine hvala. Puhovski, što ste došli i zaista se preporučujem za još jedan razgovor Apsolutno. jer zaista imam materijala, bar za još dva ovakva. Hvala najljepša, ostajte zdravo. Doviđa.